Umjetničko ostvarenje u baletu za mušku ulogu nominirani su Nikša Demarki za ulogu vještice Međ u baletu La Sylphide na glazbu Hermana Severina Löwenskjolda, Tomislav Petranović za ulogu Ahmeda Nurudina u baletu Derviš i smrt na glazbu Gorana Bojčevskog, Artjom Žusov za ulogu Jamesa u baletu La Sylphide na glazbu Hermana Severina Löwenskjolda. Pokrovitelj ove nagrade je Hrvatska gospodarska komora, a dobitnik je Tomislav Petranović. Dobar večer svima. Htio bih zahvaliti žiriju na ovoj nagradi koja mi zbilja jako puno znači. Zatim mojoj splitskoj drugoj familiji, Goranu Golovku, intendantu na hrabrosti, plesačima baleta HNK Split na podršci, timu Goran Bojčevski, muzika, Saša Dimovski, dramaturgija, Mojica Majcen, asistent, i sad ako će neko zaboraviti, onda će biti grdo. Ali prvenstveno bih htio zahvaliti koreografu Igoru Kirovu na njegovom talentu, strpljenju, vjeri u me i vjeri u mene. Ugodno večer. Hvala.